Neprodukcijska kuća Telemedija. Možete im se obratiti putem infotelefona 030 717 902. Kviz najbrži igrač. Poštovani dame i gospodo, dobar dan vam želim. Dobrodošli u nagradni kviz najbrži igrač. Drago nam je da gledate OBN televiziju i da ćete se zaigrati s nama sa šibicama. Dakle, današnja igra, ono što ćemo odigrati na vašim kraju, wow, iznenadilo me, 500 konvertibilnih maraka, evo ga, ovako. Pomaknite dvije šibice da biste dobili najveći mogući broj. Reći što? Dakle, ništa, nastavljamo sa što mislim. Dakle, evo, ovo je igra. Dakle, gospoda, za 500 konvertibilnih maraka, ajmo sada ovo riješiti. Pa jeste, trebalo nam par trenutaka da se ovo dogovori u sreži što će biti na našim ekranima, ali nadam se da će do kraja naše emisije sve biti posloženo kada ćemo dobiti pobjednike u nagradnim igrama koje imamo za vas danas. Gospoda, za 500 konvertibilnih maraka trebate pomaknuti dvije šibice da biste dobili najveći mogući broj. Ajmo pomaknuti te dvije šibice da bismo dobili najveći mogući broj. Gledajte ovu sliku ovdje, ona je sastavljena od čega? Od šibica. Dakle, vaš je zadatak da uzmete dvije, iskombinirate neki novi broj i dobijete najveći mogući broj. Dakle, dva pravila. Pomicanje samo dvije šibice, još jedno, a to je dobiti najveći mogući broj. Dakle, ako gledate ovu emisiju, pravi izazov sada za vas, za 500 konvertibilnih maraka, vrlo jednostavno. Dakle, znate kako funkcionira, znate da ako krenete s našom emisijom i potrudite se, samo malo pomaknuti te šibice, možete već biti pobjednik u našoj emisiji. Dakle, gospoda, za 500 konvertibilnih maraka evo tražim da budete s nama, da se zaigrate i da osvojite novac. Ajmo sada to riješiti. Ajmo ovo riješiti. Idemo! Za 500, kada smo započeli emisiju sa 500 konvertibilnih maraka? Nikada. Ne sjećam se kada je to bilo. Zato, gospodo, želim da budete s nama u emisiji, osvojite taj novac. Idemo, ajmo sad to napraviti. Ajmo sada to riješiti. Dođite, želim vam dobar dan. Evo ga, drago nam je što gledate OBN televiziju. A sada nije dovoljno gledati, potrebno je i što? Potrebno je i nazvati. Ajmo, hoću pozivatelja. Hoću točan odgovor današnjem izdanju našeg najbržeg igrača za 500 konvertibilnih maraka. Gledate li ovu emisiju, gospodo, postoji li netko tamo koji je spreman zaigrati se za ovaj veliki novčani iznos? Ne sjećam se da smo nikada, da smo ikad započeli našu emisiju s 500 konvertibilnih maraka. Zato, gospodo, traži vas, maše vam, ako netko gleda ovu emisiju, dođite slobodno, zaigrajte se s nama i osvojite najveći mogući iznos s kojim smo započeli našu emisiju. Dvije šibice pomaknuti, dvije, samo dvije, oho! Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Izvolite, točan odgovor je? 9933. Nije. Nastavljamo. Dakle, nemam kuvertu jer samo jedan je mogući broj koji možete dobiti i to mora biti najveći mogući broj. 500 konvertibilnih maraka ide osobi koja će se zaigrati s nama i koja će mi reći taj točan odgovor. Pomaknite dvije šibice da biste dobili najveći mogući broj. Najveći mogući broj. Dakle, uzmete dvije šibice od iz ove slike, možda bi bilo dobro da napišete to ili kao mi, evo, da napravite ovako na stolu broj od šibica. Uzmete dvije šibice i pomaknete ih na neko drugo mjesto. I dobijete najveći mogući broj. I dajem vam 500 konvertibilnih maraka. Dakle, evo, čuli smo jedan pokušaj, nažalost nije bio točan. Ajmo sada ovo riješiti. Ajde, ja vjerujem da može se ovo riješiti. Vjerujem da je ovo dobra igra i vjerujem da je moguće riješiti bez problema. Evo ga, da ne bi uništio ovaj broj ovdje. Neka mi ove lijepo šibice budu tu. To sam spremio za sebe. Za nekakvu malu referencu, ali zato nadam se da ćete evo vi sada ovo riješiti. Ajmo, gospodo, ovo za 500 konvertibilnih maraka, tko će biti s nama? Tko osvaja taj iznos? Dakle, imate priliku, evo, sljedeća osoba je naš pobjednik. Sljedeća osoba je naš pobjednik, za 500 konvertibilnih maraka se igramo. Pitam vas, koji je, gospodo, točan odgovor? Ajmo ovo riješiti, pozivam vas, tek smo započeli, ali igramo za veliki novac. Ako čujem vaš odgovor, ako čujem pravi odgovor, osvajate 500 konvertibilnih maraka. Ajmo ovo riješiti. Ajmo!
Vrijeme nam ide. Ajmo ovo riješiti. Imali smo jednog pozivatelja u našoj emisiji koji nam je, nažalost, ponudio netočan odgovor. Tražim pravi odgovor, najbolji mogući odgovor. Evo ga, želim da ovaj telefon mora zazvoniti. Uej! Halo, dobar dan! Halo? Halo? Loše, idemo dalje, ajmo ovo riješiti, gospodo, nemojte poklapati slušalicu, nema poklapanja, želim da ovaj telefon zazvoni, želim vas čuti na drugoj strani ove telefonske slušalice. Halo, tko je s nama? Ajmo to riješiti. Tko je s nama? Ajmo to riješiti, gospodo. Što? 700. Gospodo, 500 konvertibilnih maraka nekoj osobi koja mi kaže točan odgovor. Dvije šibice pomaknuti. Dvije male šibice pomaknuti. Vidite ovaj broj, on je sastavljen od šibica. Dakle, dvije šibice uzmete, dvije šibice pomaknete da biste dobili najveći mogući broj. Znam da ste razumijeli, vrijeme je sada da dobijemo pobjednika. Evo, ako gledate ovu emisiju, započeli smo s velikim novčanim iznosom. Halo, dobar dan! Halo! Slušam vas, točan odgovor je... 6.933. Ne! Idemo dalje, nažalost ne. Idemo, nastavljamo s našom emisijom, gospodo. Želim vam dobar dan. Dobro mi došli u nagradni kviz Najbrži igrač. Evo, nadam se da ćete već sljedeći trenutak biti s nama. Moramo čuti odgovor. Ajmo. Dakle, pogledajte što ste sada napravili. 6.933. Dakle, jednu ću pomaknuti. Evo ga. Evo, ovo ste vi napravili. Evo ga, znači to je 6. Ovo tu. Evo ga, rekli ste mi 6, 9, 3, 3, ali gdje je ovdje devetka, nije mi sada jasno. Nije moguće ovo, evo gledam sada ovu sliku, vraćam ovo, dakle 3, 6, 9, 3, idemo sad ovo, 3, 6, 9, 3, evo ga, vraćamo. Dakle, gledamo ovo sad, samo trenutak da vidim još jedno, 3, 6, 9, 3, to je to. Dakle, gospodo, evo ga, vidite kako smo mi napravili ovdje u našoj emisiji. Dakle, trebate pomaknuti dvije šibice. Ne možete micati više šibica. Dakle, dvije šibice treba pomaknuti. Dvije, vidjeli ste kako sam ja napravio to. Dakle, uzeli smo jednu, dvije smo uzeli, samo dvije. I onda ih pomaknemo. Bilo koje dvije šibice, ali moraju činiti broj. Dakle, kada ih pomaknete na pravo mjesto, one moraju sačinjavati nekakav broj. Ajmo sada ovo riješiti, slušam vas. Dakle, evo, čekam sada na pobjednika. Dakle, 500 konvertibilnih maraka. Ajmo ovo riješiti. Idemo, gospodo. Nemamo puno vremena na raspolaganju, moramo ovo riješiti. 500 konvertibilnih maraka čeka na vas. Čekajte. 600 konvertibilnih maraka sada za jednu osobu. 600 konvertibilnih maraka. Ajmo sad. Idemo sada, evo, sljedeća osoba je pobjednik, dakle, bit ćete s nama u emisiji, dakle, uzmite dvije šibice pomaknuti i napraviti novi broj, ali taj broj mora biti najveći mogući broj. Imali smo pozivatelje, nažalost nismo dobili točan odgovor, vjerujem da nas čeka pozivatelj koji je spreman iskoristiti svoju priliku u današnjoj emisiji za ni manje ni više nego 600 konvertibilnih maraka. Ajmo sada ovo riješiti. Znam da možete ovo riješiti, evo rješenje vam se nalazi ispred je vas, ispred vaših očiju. Ajmo ovo riješiti, gospoda, 600 konvertibilnih maraka nekoj osobi koja je voljna zaigrati se s nama. Ajmo ovo riješiti, od broja 3, 6, 9, 3, pomicanjem dvije šibice, sastavljamo novi broj. Koji će to biti broj koji će vam donijeti 600 konvertibilnih maraka? Slušam! Ajmo ovo riješiti, gospodo! Nemam puno vremena na raspolaganju za dugačke monologe. Dakle, vi trebate biti s nama,
vi trebate riješiti ovu igru i naravno jer ovaj novac je za vas. Dakle, za 600 konvertibilnih maraka, vrlo jednostavno pitanje. Koji je najveći mogući broj koji možete dobiti pomicanjem dvije šibice unutar ovog broja tu? 3, 6, 9, 3. Uzmemo negdje dvije šibice, pomaknemo ih, napravimo neki novi broj negdje, negdje dodamo, negdje... I najveći mogući broj. Ajmo ovo riješiti sada, pazite, veliki novac u pitanju. Veliki novac! Halo, dobar dan! Halo! Izvolite, točan odgovor je? Dobar dan, 9393. Ne! Ne! Ne, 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 ne. Dakle, nije rješenje to, žao mi je. 600 konvertibilnih maraka još uvijek čeka na jednog pozivatelja. Evo, bili ste s nama u emisiji, bili ste s nama, imate priliku. Dakle, znate da možete doći u našu emisiju. Samo je pitanje tog pravog sitnog trenutka kada ćemo dobiti pobjednika za velikih 600 konvertibilnih maraka. Ne sjećam se kada smo igrali, započeli emisiju sa ovako velikim novcem. Dakle, hoću pobjednika sada. Ajmo, gospodo, ovo riješiti, ovu igru tu. Ha? Dvije šibice, samo dvije šibice, samo dvije šibice, ništa više. Evo, znate što, neka bude 700 konvertibilnih maraka. 700, ali evo, želim da uzmete taj novac. Ajmo sada ovo riješiti. Ajmo sada ovo riješiti. Jedna osoba, bi, gospodo, vi, ajmo po novac, dođite po novac. Ajmo to riješiti. Dakle, 700 konvertibilnih maraka jednoj osobi. Ajmo sad to riješiti. Ajmo. Brzo, brzo odgovor. Brz, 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 brz. Ekspresan odgovor. Ajmo sad ovo riješiti. Pogledajte ovu igru tu. Zaboravite na mene. Mene nema ovdje. Ja ću vam samo reći da li je to točan ili netočan odgovor. Gledajte ovu igru tu. Dvije šibice. Samo dvije. Ništa više. Ne dodati neke imaginarne jednu ili tri, nego baš dvije šibice. Baš dvije šibice treba pomaknuti da bismo dobili novi, najveći mogući broj. Koji ste dobili najveći mogući broj? 700 konvertibilnih maraka jednoj osobi koja gleda sada ovu emisiju i odvaži se sudjelovati s nama. Ajmo to riješiti. Čekam vas. Čekam vas. Ajmo! Gospodo, 700 konvertibilnih maraka. Koncentriramo se, koncentriramo se. Koje je rješenje? Koje je rješenje? Pazite sad. Samo malo koncentracije. Ha? Dvije šibice. Dvije šibice. Dvije šibice. Mi ćemo. Ajmo dvije šibice pomaknuti. Dvije šibice. Samo dvije šibice. Dakle, ne jednu, ne tri. Dvije. Dvije šibice. 700 konvertibilnih maraka za najveći mogući broj. Koji je točan odgovor? Ajmo, slušam vas. Ne mogu vas slušati. Pazite, danas je emisija takva kakva je. Danas imamo šibice na raspolaganju. Neke druge dane imamo neke druge igre. Danas su šibice u pitanju i već u sljedećem trenutku vi možete osvojiti taj novac. Naravno, ako ste zainteresirani za sudjelovanje s nama. Prilično ozbiljna situacija. Zašto mi telefon ovaj ne zvoni? Zašto ovaj telefon ne zvoni? Evo, čekam vas za 700 konvertibilnih maraka. Ajmo sad ovo riješiti. Zašto ovaj telefon ne zvoni? Halo, dobar dan. Halo. Halo. Halo, je li zdrava? Da, evo, slušamo vas. Točan odgovor je... 9.933. A to smo čuli, ja mislim. To smo čuli. To smo čuli. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Idemo dalje. Ajmo sad dalje riješiti. Rekla je 7... 9, 3, 3, ja mislim. Da.
Ajmo sad ovo riješiti, gospoda, da. Pazite ovako. Sedam, ajmo probati ovo napraviti. Da, ovo je bilo ovako, jel tako? To je sedmica, jel tako? Sada imam ove sedam, devet, nemoguće ovo napraviti, ne. Imam još dvije šibice u ruci, dakle sad dvije moram napraviti, pazite, jedino mogu recimo osam napraviti, evo osam. Možeš evo recimo ovako. Ali ne, nije to. Ne, idemo. Ništa. Ništa, dvije šibice. Dakle, iskoristite obe dvije šibice. Ne možete ih staviti sa strane, ne možete sad uzeti jednu i reći evo neka bude sa strane. Ne, morate je vratiti, morate ih jednostavno dvije, morate uzeti dvije, morate ih iskoristiti i sastaviti najveći broj. Vrlo jednostavno. Ajmo sada to riješiti. Je li shvaćate? Ha? Je li shvaćamo ovo o čemu se radi, ha? Je li razumijemo ovo o čemu se radi ovdje? Ha? Je li razumijemo ovo o čemu se radi ovdje? Dakle, imam 700 konvertibilnih maraka. 700... Moja posljednja, evo, posljednja ponuda za jednu osobu. 800 konvertibilnih maraka. 800 konvertibilnih maraka. Pomaknite dvije šibice i kažite mi broj koji tražim. Najveći mogući broj. Ako ste dovoljno pametni ili ako slušate ovo što tražim od vas, možete imati ovaj novac. Možete danas zaraditi ovaj novac. Samo ste jedan telefonski poziv od 800 konvertibilnih maraka. Tko je najbolji? Ovaj telefon može zazvoniti u bilo kojem trenutku, gospoda. Ovaj telefon, samo što nije zazvonio. Jeste li vi iz druge strane? Pomaknuli dvije šibice. Najveći mogući broj je. Halo, dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Slušam vas. Za 800 konvertibilnih maraka, koji je točan odgovor? 17.693. Na dobrom ste putu, ali nažalost ne. Ne. 800 konvertibilnih maraka još uvijek čeka na nekoga. Ajde, drago mi da ste ovoga... Potrudili se barem. Barem ste se potrudili, ali nažalost ne, još trebamo pobjednika. Pobjednika tražimo u našoj emisiji još uvijek za ovu igru. Nije valjda toliko komplicirana ova igra. 800 konvertibilnih maraka jednoj osobi. Nadam se da ću dobiti pobjednika. Ajmo sada ovo riješiti, gospodo. Ajmo ovu igru riješiti. Dakle, ako imate neki drugi broj, moguće je da je vaš ovo trenutak, pravi trenutak, da ćete u sljedećem trenutku osvojiti ovaj novac koji vidite na ekranima. Ajmo sada to riješiti, vrijeme nam ide.
Nemamo puno vremena na raspolaganju. Ajmo sada ovo riješiti. Najveći mogući broj, dragi naši gledatelji. Ajmo sada ovo riješiti. Možete biti s nama. Ajmo sada ovo riješiti. Gledamo igru na ekranima. Dakle, vjerujem da imate rješenje. Evo ga, želim vam, gospodo, dati. Želim vam dati u današnjoj emisiji 800 konvertibilnih maraka. Ako mi kažete točan odgovor, telefon bi trebao zazvoniti ovdje. Halo, dobar dan. Halo. Izvolite, točan odgovor je? Treba ovaj broj, sučinite. Točno. Kažite mi taj najveći broj. Najveći broj je 9953. A ne, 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 nastavljamo, nastavljamo. Gospodo, 800 konvertibilnih maraka ostaje na našim ekranima za jednu osobu, za vas. Evo, ako hoćete, pazite, nudim vam ponudu, nudim, radim, imam posebnu ponudu danas. Odgovor za igru mi dajte, ja vama novac. Vi meni odgovor, ja vama novac. Rješenje, novac. 800 konvertibilnih maraka. Ajmo sada ovo riješiti. Ajmo sada ovo riješiti. Gospodo, od broja 3693 koji je sastavljen od čibica, trebamo... Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, točan odgovor je? 76931. Ne! Ok, ok, tražili ste to. 1000! 1000! Ajmo, 1000 režija. Hoću 1000. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Točan odgovor je? 36.931. Ne, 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 ne. Gospodo, za 1000 konvertibilnih maraka. Koje rješenje trebam ovdje dobiti u emisiji i vama ide ovaj novac. I to je stvarno tako. Dakle, ovo je garantirani iznos ako mi kažete točan odgovor na postavljeno pitanje. Zapravo, nema pitanja ovdje. Trebate samo nešto napraviti da biste došli do rješenja. Jedino je pitanje gdje ste. Jedino pitanje, drugo moguće pitanje, je li ovo možda teško? I koje još pitanje bi mogli imati? Ne znam, ne znam. Ajmo ovo riješiti. Dakle, dvije šibice, najveći mogući broj. 1000 konvertibilnih maraka. Ovaj telefon, moj telefon ovdje može zazvoniti u bilo kojem trenutku. Čuli ste do sada? Čuli ste? Garantirani iznos. Slušam. Slušam. Gospoda, dvije šibice. Najveći mogući broj. Igra. Novac. Vi! Tisuću dajem konvertibilnih maraka jednoj osobi. 1000 konvertibilnih maraka. Evo ga. Ajmo, neka zazvoni ovaj telefon da čujem vaš odgovor. Toliko vrijedi taj odgovor. 1000 konvertibilnih maraka vrijedi odgovor. Dobar dan. Dobar dan. Koji je točan odgovor? 35.331. Ne, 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 ništa od novca, ništa od novca, nastavljamo.
1000 konvertibilnih maraka ostaje nam na ekranu. Nećemo maknuti ovu igru, nećemo. Ostaje ponuda, ostaje ta ponuda. Ajmo, garantirani iznos za 1000 konvertibilnih maraka. Dvije šibice. Najveći mogući broj. Keš. Keš. Imate li odgovor, gospodo? Ovo je pobjednički trenutak sada. Ha? Ajmo, slušam. Evo ovdje sam, gdje ste vi? Tisuću konvertibilnih maraka. Ređija. Novac je novac, novac je novac. Tisuću! 1 pobjednik, 1 jedini pobjednik, njegov novac je to. 1000! Koji je broj koji tražim od vas? Slušam, dobar dan. Halo. Dobar dan. Izvolite, točan odgovor je? 13.553. Ne, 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 ne. Ne, 1000 konvertibilnih maraka ostaje na našim ekranima, gospodo. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo! 1000 konvertibilnih maraka jednoj osobi koja riješi ovu igru. Ajmo, imate li rješenje, imate li rješenje, gospodo, tražimo taj trenutak, ovo je možda vaš trenutak, ovo je pravi trenutak, pravi, pravi, pravi. Ajmo sad ovo riješiti. Netko, netko! Od 3693, koji je najveći mogući broj koji ću dobiti pomicanje dvije šibice. Slušam. Slušam. Kčing! 1000! Čing! Znam da imate taj odgovor, znam da imate taj odgovor. Ajde, znam da jedna osoba ima. Jednu osobu tražim, jednu osobu. Samo jednu jedinu osobu tražim. Pogledajte kako je lijepo iza. Pogledajte. Ajmo! Za 1000 konvertibilnih maraka. To je točan odgovor. Slušam.
dvije šibice. Dvije šibice mičemo. Najveći mogući broj. Najveći mogući broj. Koji je točan odgovor? 1000 konvertibilnih maraka. Ajmo, zašto ne ovaj telefon? Telefon mora zazvoniti. Telefon mora zazvoniti za 1000 konvertibilnih maraka. Gospodo! Gospodo! Halo, dobar dan! Dobar dan. Za 1000 konvertibilnih maraka, koji je točan odgovor? 35.531. A, ne! Ne! Nova prilika, nova prilika. Sada je pobjednik s nama u emisiji. Telefon mora, gospodo, zazvoniti. Slušam, slušam. 2 šibice. Najveći mogući broj. Telefon. Ajmo, gospodo, mora se to, mora se. Ajmo, ajmo, čekam pobjednika. 1000 konvertibilnih maraka. Ajmo, što morate učiniti, 2 šibice morate pomaknuti i dobiti najveći mogući broj. Najveći, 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 najveći. Znam da znate. Sav ovaj novac može biti. Može biti. Toliko vrijedi ova igra danas. Gdje je rješenje? Da čujem rješenje. 2 šibice pomaknuti, 2 šibice. Neka učinimo da ovaj telefon zazvoni. Ovaj telefon ovdje. Ajmo, slušam, za veliki, ogroman novac danas. Ogroman! Slušam, točan odgovor je... Sad vi dolazite, sad vi! Jupi, ajmo! Ajmo! Da, evo nas, rješenje je! A? Rješenje je! Čujem vas, gospođo, rješenje je! 76931. Nije. Još uvijek 1000 konvertibilnih maraka, evo, ostaje ovdje. Tko ima točan odgovor? Tko ima točan odgovor? Ha? Netko ima točan odgovor. Najveći mogući broj. Ha? Slušam. Alo?
Alo. Gospodo, 1000. Danas, evo, to je moja najbolja ponuda, toliko vrijedi odgovor. 1000 konvertibilnih maraka, toliko vrijedi odgovor. A bili ste u studiju. Ajmo. Ajmo, hoću čuti da ovaj telefon zazvoni još jednom, još jednom. Neka zazvoni opet, još jednom. Hoću dati ovih 1000 konvertibilnih maraka. Koji je broj taj koji tražim od vas? Znam da ga imate, znam da ga imate, znam da ga imate. Znam da ga imate, znam da ga imate. Ajmo. Ajmo! Znam da ga imate, znam da ga imate, znam da ga imate. Hop. Hop, hop, hop. Ovako, kek smo riješili, samo mi treba taj odgovor. Samo to mi treba danas. Samo to. Wow! Halo, dobar dan. Halo. Izvolite. Točan odgovor je... 953. Možete li ponoviti, molim vas, gospodine, to? 9953. Nije. Nastavljamo. Evo, gledajte ovako, imam posebnu ponudu. Za sljedeću osobu. Dakle, osoba koja bude s nama u emisiji i ponudi mi točan odgovor, uzima 1000 konvertibilnih maraka. A ako mi kažete, slušajte ovo, netočan odgovor, evo, utješna nagrada je 100 konvertibilnih maraka. Ha? Može? Ha? Može? Može? Pogrešan odgovor. Utješna nagrada. Utješna. Ajmo ovo riješiti. Koji je točan odgovor? Koji je točan odgovor? Slušam. Bili ste samo u emisiji, dakle, imali ste priliku, imate još uvijek priliku. Ali, evo, sada će ova prilika postati isplativija od bilo koje smo čuli do sada u obliku ponude, jer kad budete s nama u emisiji, ako se dogodi da taj odgovor koji mi ponudite bude netočan, 100 konvertibilnih maraka. Dakle, ovako, ili osvajate. Dakle, ili osvajate. Dakle, možete uzeti ili veliki ili ovaj manji iznos. Ajmo, dakle, nema... Ili, ali nije bitno. Ajmo čuti odgovor. Koji je točan odgovor? Ajmo odgovor čuti. Nemojte da se dosađujemo ovdje u studiju, gospodo, nije mi lako. Nije mi lako. Ajmo riješiti ovo. Bili ste s nama u emisiji. Vidjeli ste da je moguće biti. E, sada mi treba točan odgovor ili pogrešan. Kako god bilo, osvajate novac. Ajmo nek telefon zazvoni. Molit ću da ovaj telefon zazvoni. Ajmo, pobjednik nam treba. Ajmo. Pobjednika. Idemo. Neka zazvoni. Ajmo, hoću čuti ring, ding, ajmo, da čujem, postoji li netko?
Evo, dajem vam minutu i 40 sekundi za igru. Ajmo sad, minutu i 40 sekundi. Netko da bude s nama do kraja, unutar ovog sata. Ajmo. 1000 neko će uzeti ili 100 konvertibilnih maraka. Ajmo. Treba mi pobjednik, gospodo. Sad. Vrijeme nam ide. Vrijeme nam ide. Vrijeme nam ide. Vrijeme nam ide. 1:24. Ajmo sad ovo riješiti, gospodo. 100 konvertibilnih maraka za utješne nagrade. 100 konvertibilnih maraka utješne nagrade. Koji je točan odgovor? Evo, sad će netko biti s nama. Sad će netko biti s nama i ponudit će mi točan odgovor. Znam da će to biti tako. Ajmo sad to riješiti. Tko će biti s nama? Tko će biti s nama? Ajmo ovo riješiti. Ajmo, 50 sekundi. 50 sekundi, 1000 konvertibilnih maraka za pobjednika. Ajmo sada ovo riješiti. Dajem vam, ako mi kažete netočan odgovor, dajem vam 100 konvertibilnih maraka utješne nagrade. Utješne. Slušam, koji je točan odgovor? Vrijeme ide. Ajmo sada ovo riješiti. Telefon može zazvoniti u bilo kojem trenutku, ovaj telefon. Hoću da zazvoni. Hoću da zazvoni. Hoću da zvoni. Hajmo. Znam da imate odgovor. Znam da imate odgovor. Koji je točan odgovor? Toliko vrijedi odgovor u ovoj igri. Ti, vidite. Sve se nalazi ovdje na vašim ekranima. Koje je rješenje, gospodo? Tko je naš pobjednik danas u emisiji? Kako god bilo, pobjeđujete s jedne ili s druge strane. Kako god bilo. Pobjeđujete jer osvajate ili 1000 ili 100. Molim lijepo. Ajmo ovo riješiti. Postoji li netko ko gleda sada ovu emisiju i misli se koji je najveći mogući broj? Nije bitno. Bitno je samo da mi ponudite neki broj i osvajate novac. Osvajate novac. Ajmo sada ovo riješiti. Idemo sada ovo riješiti. Ajmo sada ovo riješiti, gospodo. Idemo, evo ga, tko je pobjednik? Tko je pobjednik? Tko je pobjednik? Tko je pobjednik? Ajmo. Za 1000 konvertibilnih maraka, ajmo, ajmo, idemo, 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 wow, idemo, idemo, ajmo, idemo. Da li želite osvojiti ovaj novac ili ne? Ajmo, ajmo. Koji je točan odgovor? Ako mi kažete točan odgovor, 1000. Ako mi kažete netočan, 100. 100, vjerujem da možemo to napraviti za 1000 konvertibilnih maraka. Evo i šibice. Gotovo je. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, točan odgovor je? 7883. Nažalost, ali 100 konvertibilnih maraka utješne nagrade je vaših. Rješenje je... Da vidimo rješenje. Ovo je bilo, gospoda, rješenje. Dakle, osvojili ste, gospodin, osvojili ste 100 konvertibilnih maraka, mi nažalost evo završavamo, vi ste, nemate vremena niti objaviti. Hvala vam što ste bili s nama, vidimo se. Večeras.
kviz najbrži igrač.